Dobar dan, dobrodošli u Top Meblo Home Info. Svjetlovodna rasvjeta je specifičan vid rasvjete koji koristi svojstvo materijala da provodi svjetlost u zraku s jednog mjesta od izvora svjetla duž medija na drugo mjesto. Medij je svjetlovod, stakleno ili sintetičko vlakno s opisanim svojstvom. Dakle, vlaknom se provodi na daljinu samo svjetlostna zraka bez toplinskog i UV zračenja. U ugostiteljskim, zabavnim i sličnim javnim prostorima svjetlovodna rasvjeta nalazi primjenu zbog svog dekorativnog efekta. Aplikacijom svjetlovodnih vlakana u ploče spuštenog stropa uz primjenu animacijskih halogenih projektora moguće je postići zanimljive dinamičke svjetlosne efekte, koje je nemoguće postići na drugačiji način. Veličina stropne površine kod dekorativne primjene nije ograničenje. Danas predstavljamo garnituru Umberto, set koji sadrži trosjed, fotelju i taburet. Umberto je izgrađen od bukve, a njegov trosjed posjeduje funkciju za razvlačenje. Uz garnituru dobijate 4 velika i 4 mala jastuka, upotrebljena je visokokvalitetna spužva, a u sjedištu se nalaze val opruge, što daje bolju udobnost prilikom sjedenja. Garnitura Umberto je svakako pravi izbor za vašu dnevnu sobu, a cijena joj je samo 1709 konvertibilnih maraka. Odaberite jedan od sjajnih proizvoda iz naših salona i ostvarite popuste do čak 70%. Iskoristite vikend sniženja u našim salonima i dođite u Sarajevo i Tuzlu kako biste profitirali. Pored akcije Vikendom režemo cijene u toku mjeseca juna, sprovodimo akciju Sve za ljubav. Svim parovima koji donesu kopiju vjenčanog lista ne starijeg od godine dana, odobrava se popust od 20% na sve izložene proizvode. Obzirom na već postojeće akcije sniženja, ovaj popust mladim bračnim parovima omogućit će kupovine pojedinih artikala po cijenama sniženih i do 70% od istaknute cijene.